Poglavlje četvrto. Jedan. Jedan dana kasnije, Mabel se probudila u zoru. Na trenutak je zaboravila gdje se nalazi. Čak je naglas izgovorila Oliverovo ime promatrajući nepoznatu osobu i pitajući se što radi u njoj. Potom se sjetila i ostala u tišini. Bio je to 8. dan njezina boravka u toj ustanovi dom. Probni rok bio prošao i danas je slobodno mogla učiniti ono zbog čega je i došla. U subotu prethodnog tjedna prošlo je osobno ispitivanje pred sudom izrekavši pod uobičajenim uvjetom tajnosti svoje ime, dom i prebivalište. Kao i razloge zbog kojih se prijavila za primanje eutanazije. Sve je za sada dobro prošlo. Udebrala je matično, kao dovoljno udaljeno veliko, da je osigura slobodu od bilo kakva odgovorna i da su njezinu tajnu u istinu pomoć čuvali. Nije se dalo nasmutiti kako bi njezin muž znao ništa o njezinu nakavljene. Na posljedku u ovakvim neslučajima policija bila dužna pomoći s njezinu. Individualizam je bio priznat, barem u toj mjeri da onima koji su umorni od života osigura pravo na njegovu prekidaju. Ni sama nije znala zbog čega odabrala upravo tu metodu, osim što su se sve druge činili nemoći. Nož je zahtijevao vještinu i odlučnost. Vatreno oružje nije dolazilo u obzir, dok je do otrova pod novim vrlo strogim propisima bilo iznimno teško doći. Osim toga, uistinu je željela iskušati svoje napadne i biti posve sigurna kako bi bilo da postoji na jedan drugi način. Osim toga. I zaista, sada je bila sigurnija nikad. Evo je pomisao, prije put došla na pamet u svoju da ubijedi izbijanje nasilja. Možda mi je dan u stare godine. Potom je ponovno nestala, mirna argumenta, da se to čovjek još uvijek skoro paljka. Mi se pomisao na smrt i šnju pojavila poput hladna i uvjerljiva fantom usred bijela dana izazvana pomizim burgovim na kretu. Od toga se ta misla nastavila na noć, on uspjevala je nekako nadzirati nadajući se protiv svake nade kako dekret neće biti proveden u djelu. Neće se povremeno biti užasno što ga je on predstavljao. Nikada se zapravo nije već udaljavala od te pomisli. Kada je program mjera predviđenih u dekretu na posljedku pretvoren u zakonski akt, odlučno se prepustila odluci o eutanaziji. Bilo je to prije 8 dana, do toga se u jednom trenutku nije pokojavalo. Ne prestala osuđivati jer je razumski uvidjela da od toga nema koristi. Znala sam kako ona može ponijeti novi razvoj događaja. Kako je posve krivo bila shvatila novu vjeru i kako za nju bude uđela na svakom od drugih nade više nije. Osim toga i za nje neće ostati djece. Tih 8 dana propisanih je zakonom prošlo vrlo mir. Sa sobom je bila punjena dovoljno novca da se smjesti u jednu od posebnih privatnih ustanova opremljenih uz dovoljno udobnosti, kako bi oni naleti na lagodan život bili pošteđeni svakog stresa. Medicinske su sestre bile ugodne i pune razumijevane i usitinu se nije imala na što pružavati. Razumije se kako je do određene mjere trpjela od neizbježnih reakcija. Druga je poredno noć nakon njezina dolaska bila užasna. Dok je režala u postelju tamni vrućeg zraka, čitava njezina narav posvjedovala i borila se protiv sudbine što je snagom volje izabrala. Njezin osjetljen je život vapljuje za odmišljenim stvarima, osiguranom hranom, zrakom i ljudskim okruženjem. Užasavajući se, uzmicala je pored slijepom minimum prema koju se tako neizbježno kretao. To je ako ne izvijete kad je onako izgovoreno obećanje nekog dubnog glasa koji tvrdio kako smrt nije kraj. Sjutarnom se svjetlošću vratio i zdrav razum, a volja ponovno preuzela vodstvo, a snove se izravno povukla i podrazumijevana nada i nastavak postoja.
Pa dobro, trpila je jednu kućnu poručinu, sada u sjećanju su se vratila šokantna Kristića koja su prije 10 godina potresla Englesku vezanu u otvaranje takvih domova za eutanaziju pod vladinom skrbi. Na bilanju su Kristića ima pokazala koliko godina u velikim laboratorijima za vivisekciju obježbe vršene na živim ljudskim bićima. Osobe koje su se s istim namjerama kao i ona odvojili od svijeta u privatne domove za eutanaziju primile su plin koji nije uništavao život, već ga samo obustavljao. Na traganju novog dana taj strah je nestao. Navedene su zlouporabe bile nemoguće pod novim sustavom, barem u Englesku. Upravo zbog toga odustala od toga da život skonča negdje drugo u Evropi. Ali osjećaj bio slabiji, ali ovdje kada počnije i materializam je bio bez jednog. Ljuče s ljudi samo životinje. Zaključak se nametao sam po sebi. Postoje samo jedan nedostatak, tjelesne naravi, nepodnošljiva vrućina jedne po noći kao i dalje. Čim se koristio znanstvenici kako je nastupio posmanje neočekivano blago primjer. Razvijeno je 10 teorija koje su se većinom međusobno isključivale. Bilo je upravo ponižavajuće, držala ona za ljudi koji su tvrdili kako su zemlju podjarmili sebi mogu biti koliko su punka. Razumije se kako su izvanredne vremenske prilike bili popraćene različitim prirodnim katastrofama. Katastrofama, potresima, zapaljujuće žestine. Urakan je uništio čak 25 gradova u Americi. Nestalo je nekoliko otoka te se činilo kako protivljali vezu spremno nove erupcije. No nitko to nije umio objasniti. Jedan je sastavio nekoliko ljudi da je ustvrdio kako se u središtu zemlje događa opasna kataklizma. Kako je barem čula od medicinske sestre, no nije joj to odlično. Zanimljivo. Bilo je jedino žao što nije mogla puno šetati vrtom, već se morala zadovoljiti boravkom u svojoj skladu, iako si je na nikoj sobi na drugoj lokaciji. Zanimljala se za samo još jednu stvar, učinak mnogo da krete. Učinio se kao sestra o tome baš i ne zna puno. Bilo je navodno nekih izgreda, ali zakon se još nije počeo u potpunosti provoditi. Nekako tjedan dana bilo je vrlo kratko vrijeme, iako je dekret s mjesta sunata uspustio na snagu, a suci započeli s provođenjem propisa na popisa stanovništva. Kako je prelegala, ležala budna gledajući u obojeni strupa povramljenoj i potivnoj sobici, činilo bi se kako je vrućina gora nikada. Na trenutak joj se učinilo kako je previše spavala. Nepogledavši na sat vidjela je kako je voda se prošla 4 sata. Jer neće morati više dugo trpjeti. Držala kako će oko 8 sati biti pravo vrijeme da skonča se studije. Trebalo još napisati pismo i vjerujem vršiti posljednju poslu. Što se tiče moralnosti njezina čina, to je stvarno se jednog tog čina i uobičajem, da života ljudi nije o tome da je najmanje dvojito. Vjerovala baš kao i čitav svijet, podan ideje čovještva, kako duševna bol jednako kao i čovjek se ponekad opravdava spontane živote. Postoje već stanoviti vrhunac očaja koji kojemu pojedinac više nije bio svijetu potreba. Bio je to čin najvećeg mogućeg mirosnića. No neko čini nisu utjeli da bi se sama ikada mogla zapasti u to stanje. Život je se i bio već za njim. Sada je ipak došlo do toga i tu nije bilo više nikakve dvojbe. Mislim, kada to kad jednom mislim oživljavala svoj razgovor s gospodinom Francisom. Otišla je k njemu gotovo instinktivno želeći jednostavno saslušati i drugu stranu. Htjela naime čuti jer je kršćanstvo onoliko apsurdno kako da je oduvijek država. Čino se kako međutim nije apsurdno, već jedino dostojno sažaljenje. Bilo je to samo divan san, vrhunska poezija. Bilo bi divno vjerovati u tako što u svom filmu nije bio slučaj. Transcendentalna je mnogo nezamisliva, iako ne toliko nezamisliva kao ideja da je običan čovjek u stvari ne izgleda. Osim toga u tjelovnjenje. Dakle, previše.
Čuo sam kako izgleda, nema. Mira, u čovještvu bila je jedina. Čovjek je bio Bog, ili barem jedan od najvećih njegovih očitovanja. Ali ona s tim Bogom duše nije htjela imati nikakve veze. Tu probala vlastite živnosti koja je nadilazila i razum i obični osjećaj. Ne bila je sama sebi okarakterizirala samo kao jedan vid rafinirane emotivnosti. Razmišljala bi tijekom puno u Ferencvorgu i zatubila se svojim osjećajima. On je zacijelo bilo najdomljiviji čovjek što ga ikad susrela. Učinilo se bilo mogućim da misli mjesto ono što je tvrdio. Utjelovljenje je idealno na čovjeka. Prvi savršen proizvod čovječanstva. On nikako nije mogla prihvatiti logiku njegova postupanja. Sada je uvidjela kako je savršeno logičan. Kako nije bio nedosljedan u osudi uništenja Rima i donošenju svoga dekreta svega tjedan dana kao smije. Naime, osudio je strast koja je jedinoga čovjeka okretala protiv drugog. Kraljevstvo protiv kraljevstva je slobno protiv slijedbe, jer je to za ljudski rod bilo jednako samo ubiračko činjeno. Osudio je nekontroliranu strast, a ne pravno djelo. Stoga je taj novi dekret bio običan poput njega sam, jer je to pravni čin ujedinjena svijeta protiv situšne manjine koja je prijetila na čelu života i vjeru. Svoj taj dekret je voljelo provesti s najvećom mogućim milosrćem. Bez osnovne strasti ili pak sektaškog nasilja, kao što se o svetoljubivošću ili nasilju ne može nazvati čin kojim čovjek amputira u bolje ljudi. Oliver je u svezi s tim bio potpuno u miru. Dobro je to postao logično i opravljeno. Ono što tome za nju je to bilo nepremnošljivo. Kako je Ferencvorg samo bio uzmiš, bila je prava radost koji sjećate se njegovih dobro i njegovih osobnosti. Kada bi ga bila ponovno vidjela, uzavljena. Bilo je ukončati sa svime što je moguće jedinje. Svijet mora gledati bez njega. Bila je jednostavno mnogo da učinjenica. Ponovno je zadrljena i činilo se kako je jedva prošlo takvih 5 minuta kad je na sobom ugledano glavno nasmiješeno lice sestre s bijelom kapucom na glavi kada se nadigla na glavi. U tome 6 sati, draga gospođo, vrijeme kada ste rekli, mi rekli da dođe. Treba li vam odmah donijeti doručak? Nijedor duboko udar. Potom nagu ustade iz kreveta i uze list papira. Eto, to je to za mnoga. Sad što se tiče toga. I još smo ovdje malo. Gospoda Svita. Moći kućine ovdje. Malo pomalo mi je. Urede i fotografije svako poglavlje. Tako da budu ovih raznih prikaza. Znam o čemu se uče radi. Šta da vidim, vidim dosta uopće ljudi. No, javljaju se ljudi. Baš je bilo ustaše, pa ti zadnji nešto ovaj prošli video, baš to posebno ovih zanimljivo. Inače, pa tako i vamo i na naše grupe, da ovo. To ga ne znam, ne znam kako to može čovjek ovaj. Ja, to onako ljudi ne dobro, mislim. Na pisak pusa, kobasice ili komentara, ne znam čemu se radi. Načuli su nešto u ovom videu i sad to je gotovo. Ono, ništa što je partizanova, ono se selektirira. To je kakav, sad ti gleda je bio ništa što je selektirira. Tako neko je to. A to smo govorili da je isto sve, ne znam. Su isti budi ljubi dok ih nismo riješili.
Sve su išli ti vodili svi, odnosno kako, sve su bili općenuti, sve su demonski vodiči. Ali mi uopće ne prate o čemu se radi na kanalu. Spominje neki drugi svjetski rat, to je meni za malu dicu. Ako priča za malu dicu, ti prvi svjetski rat, to je drugi svjetski rat. Uopće neka domovinski rat, to je meni za malu dicu. No i ništa su, su vidim, što se sad došlo. Što se država, što smo napravili. Ovo je priča za malu apokalipsu, događa. Kraj svita, nema što ustaše, partizan, četno, ne ustaše, ne partizan. Ne ovo, ne ovo, ne ovo pozitivizam, ne ovo. Bogina rekli smo, da se šta je kod crnogina srna, prvo mislimo. Bogina rekli da ko je koga, svakog pojedinca će ovdje. Metod, mislim, obaćamo mi te stare sve partizane, ustaše četnike, sad ćemo mi to oba samo meni. Zanimljivije ovaj Nefertiti vam u Kleopatri, tu Juna. Salom što je presela Herod. Pa onda ako stignemo, onda ćemo obaš mali ustaše partizane. Pa. Mislim, to mi je posao, nema šta tu. Ja. Kako to treba zapisati malo video, o čemu se uopće radi, ne znam se o čemu se radi. Došli smo, kada su u cvini. Kada je to bez da sam imao svi tešan Kleopatra. Ali se mi više zanima Kleopatra, tamo Nefertiti, ono, Salom. A meni malo je uvao. Sve kao bila špijuna, kao? Mata Hari uče, uče. Gledaj, tu se iz pogleda ove ženske perspektive. Bega na jesu za stadjeva, Hitlera, Tita, tu. Kad već obilazim prošlost na vremenoški način. Ne znam, to sad jasnije. Znači, baš obačamo, baš svakoga pojedinca tu da vidimo. Čiji je Tita bio ustaša i partizan. Ćemo biti iz prve ruke upoznati da vidimo gdje smo dostupili. Gdje smo ih smislili. To mi se radi, to sam te rekao. Tako da ne znam... Vada će sad bio jasnije, tako da više ne govore, ili će neko određivati mene. Neko će mene određivati, neovisno sa Bogina, kada padaš s Marsa. Kada neko padne s Marsa, pa će mene određivati na račun mojih predaka. Što ti je bijao, Rusija zvijezdu, petokraku, kokarku. Ti mene određivati na račun boji predaka, šta sam ja. A znam da svaki čovjek je neponovljiva jedinka. Ne znam, mislim, ne znam šta je u glavi tim tipovima odlazi. Ali dobro, ne veze, to ćemo, svima ćemo se uvijek, jel? U naosobu, pod dijelima njihovim, tako da nije uče promjer to, baš. Sobodno, ne znam. Samo nije jasno taj mentalni sklop, to je. Ja, mislim, ja čak pretpostavljam da je šala neka, mislim, to ti ne bude bi ozbiljno, kao ova prilica, ova pravilnost. Ja prijeljivio ljudi. Vezam, što ništa nastavljamo dalje, znači šta smo rekli, ono, da sad više to ne spominjeno, ne znam, glupo mi uče. A da to više znam malo natočaj, tu temu da se zna u biti o čemu se radi. Na vede, to su sve isti, to bi... Znači mi neko govori da je nacizam, da je to drugo. Fašizam. To da bi se činio da je to nešto. Ili komunizam. Nisto ubili smo, više je Stalin ubijati ljudi nego ovi. Hitler, da to svoji. Rus. Nema veze to. Zato mi radimo na tome da se ukine, uopće je politika. To smo već ukinuli. Ubacili smo u kurs. Malo po malo idemo ih, gonimo ih prema stand-up komedi. Tako da više neće biti problema više sa ustašama, partizanima, četnicima. To mi je vrlo, vrlo bitno da se opravo više ne spomni. Biće svoj da je virus, a sve dok se to ne zaboravi. To mi je vrlo, vrlo bitno.
Na to malo smo spominjali kurcu, to je još ono natničko malo. Gdje su to božasti? Kako se to zaboravi? To je meni bitno. Eto, to je to što se tiče toga, ne znam dalje, ne mislim sad, pošto to, znači, svako ono stavlja se mogu igrati, prvom isto, znači, krećemo se prema raju nebe, odnosno, vi prema raju zemaljskom, ja prema raju nebeskom, tako hranimo jedne druge, na taj način, i onda, i to je to, kao, znači, dalje ovo počasti čić, ono, sve kako smo rekli, jedno, vam treba se rješavati na gružanje, rekli smo, ne smije biti sudova, znači, nema ko su ljudi, ja i pominja, nema nikakvih tih, budoća danih, znači, ukida se ono sustvo, sve, vam, medicina, ono, nema ni mafija, nema ništa, to sve, ukidno to već je gotovo, mislim, droge vam, to je palo već prošli mjesec, to smo pustili malo ono en svak, svara, druga srtrija, da bude radikalna sloboda, ali ovo... Mislim, kad se vidio, kad se stavi bubina prvo mjesto i kad se pogleda kako bubina, tako ono, što smo rekli film, ono bubina, tako da to da pada u vodu. Sve godimo najbolje na horusima, znači da se već nalazite i krećete prema raju za vas, onda se vidite, a ovako se ne vidite. Kako mora neko vidjeti to i šta mislio i me određivati po predsima mojim, kako će mi je. Kako može Bog im postavlja koliko se. Kad me gleda određivati po mojim predsima, što se tijem pijat nikad, partizan, ustaš, to. Što kao da, ono, kao kupe tim špad, na utom kontekstu, ali nema se riješit ćemo mi i to. Sve ćemo biti obačni, pa što je mene zanima, ono. Počelo je mene zanima što je to bilo u 41. do 45. Što je malo obačno, vidim. To je iz prve ruke, ono. Ali isto mi je zanimljivo, ono, kako smo rekli, ono, prije, ono, stari bijeg, srednji bijeg, ono, kako je bilo, ne, crna smrt, kuga, ono što je nestalo, što se ne zna, ono, crni dom, pa kao je, ono, 7-8 stoljeća, od 8 do 10, ima puno pisanih ovih. To mi zanimljivije za obač, ali eto, da je ispunjeno dobro, ne? Pravednost kao će niko. To je neka Jugoslavia. Ono nema jedan Evropska unija, kad on je Jugoslavia. Jugoslavia, ne? Mislim, tako je nekako. Nekako da te ne zove ovo Jugoslavenčinom, nešto. Nema pojma, pada s Marsa, samo što je vidio, ali ono nešto da sam napao ovoga svećenika, zato što je ovaj čara, ne smije čara, ja, jedino ja smijem to vrat, zbog ima. Nema čara, više, niko ne smije ništa. Nema ovom mrtu, magiju, nikako, sam ja i bogilja šalje mu pušao se. To je potpuno određeno za mene i tu moće mi draži krivim, koliko mi je dobra pušao se. U tom kontekstu. To kada dođe sljedeća. Ona moja klima, na račun moji predak. Za takve ciljeve ja sve ne bili ni trodija. Za drugi svjetski rat. Za tu, za te ciljeve, u drugom svjetskom rata ili drugom svjetskom rata. To mora ne zanima, tako pojmanje stvarnosti. Ratovat za to nikad ne bi. Ovako sam spreman s ovim u Babilon prespavati, ti beduini izbjedavati ovo da kuri. U širokom ruku tam u Babilon. Pa tamo bi ja lijepo spavati. Recimo, ono kad bi se uputili, pa kad bi me štopali na zidu vam i židovi. Ili palestinci u zidu, pa da se ne smije proći, kada ne smije. Bako me zanimalo kako bi me štopali. Kako mi bude volja ovaj. Ako boginja odrede da se uputi u Babilon prespava, po tome se radi. A dobro, potom to ću vidjeti, kad bude, samo dajem primjer, ono mislim da su to gluposti, što se govori.
Možda se još bude malo doticati toga, to je isto kao kroz povijest, mislim sve povijest, ne, Jučer Plenković mi je povijest, sve smo povijest, Rambašići, ovi oni, Esihi, sve mi povijest. Mi je ovdje sve. I one tamo, oni, Pupovci, koji imaju Šešelje, vam, ovi, sve se to mirovije, prebacio me u socijalni rad. Pomažu, za Caritas, po crkvi može smrti da se javi u Europu i to, sve to svi. To će svi ići svojim tokom. Mislim da budemo jasnije, ono, već ti na to sad spominja neka imena, to meni je gotovo to. To u mom svijetu, to ga ne ima. To da bude jasnije, mislim, o čemu se radi. Ali mislim da sam ja dovoljno jasan kroz ove sve videe. Treba gledati ove stare videe, sve pratiti u zadnje 2-3 godine. Što se dešavalo, ne da sad i to objašnjavati nešto što to bi mjela sam zaboravati, to već prikrižio. Mi je nebitno, totalno zadanje tijek događaja. Sad smo tu mjesto, malo imamo ovaj virus, ćemo se počast, koronavirus, no gledamo. Znači mi se će dalje biti. U tom kontekstu, ko će se razvijati dalje počasti, hoće li se ljudi obraćati vam, hoće li se ukidati ovo naoružanje, vidim da idu nam narod, da je krenje naopako. To smo kupili na oružanje kada ne bi bilo krađa. Bude to u Americi, to gdje je dozvoljeno, jer tamo može sva kupio oružje. U tom kontekstu, to je zreba okej, samo za sport, za olimpijadu. Evropa, svjetska prvenstva, i sportski je ribu. Ну то спомняли, они прошли битвы, вот это нужно потом сад было. Когда вот было три неки проблема, неки нарасу, люди се явили, уже неки нарасу. Комментарии мне заряда то писан, преспоро мне то, он се не дал, но да мне лакше речу, а чак само га южим, па да се неко явля, само да опет мора говаря как с ним, не могу отговаривать директно, бар я не знаю, то директно, как Q&A, ne mogu direktno odgovarati, treba ću kasnije. Treba u drugom videu da pričam. To baš nije nešto. A dobro, vidit ćemo to tijekom vremena. Do duše nema ni neki veliki... Nema puno ni ovih pratilaca, pa nema smisla. Da dođu tu bazu, ali... Eto, čisto se zna, mislim, o čemu se radi. To... Nema veze s ničim. Ja pratim malo bolje, ali ne samo bate jednu rečenicu, pa sad ti komentiraš. Gdje mene za Jugoslavenčinu stavio? Niko partije mi nije vjerio. Tu tamo. Čak sve ove crkvene obrede, sve obali. Svi kršćani. U tom kontekstu sve, pa je sve tu Jugoslavenčinu. Gdje on tu našao? Ne znam čega. Što se rekao svećeniku, vamo što se da napada, ne smiju čuvariti. A nije pratio dalje rečenicu da sam rekao da se može pozvati na nas, tako da ne bude optužen. Da džavala više nema, da smo i mi potirani, da smo i uzeli sposobnosti od džavala. Onih 7-8 priče. Uzeli smo njihove sposobnosti da bi mogli sad mi čarati i kažnjavati ti. Da bi smo sve nešto. Da smo zarobili jako gar koji je vrag, skupa sa svojih 7-8 glavnih pričeva. Smo ga zarobili, ono kako je Kris kaže, i uzeli smo im sposobnosti da ne bi morala boginja svoje sposobnosti koristiti, nego mi, mislim je li jasnije, nego mi sad sa vražnjim sposobnostima kažnjavamo sa virusima, ovim pošastima, što će sve biti dalje, kažnjavamo svi, ono se sve. Paralelne sve mire, sve što god, odlazimo sve. Troli, kaduci, sirene nije, himere, sve. Ma, mislim da znao kom se rada. Ja sam to lipo baš sam naglasio, sve sam to malo po malo kroz video naglasio. Aj, ne, neko su uvali bez veze, ono. Video ustaše partizani, evo. Samo ono, on ba zna, sve će on lipo sad odrediti. Sve će on lipo odrediti sad u meni šta se ja i kako se ja. Mislim, ponovo ću šta se ja, ali sam čovjek. Šta ljudsko u meni ima.
Humor mislim, uzeti na sposobnosti pa sve kažnjava svima. Klasični čovjek koji je što. Možda po redu da da malo prije grija, prije istočno grija moguće. Možda mogla biti i visoko, par metara. Sve tu ima sve istočno, sve objašnjava. Kako je bilo, ali prije istočno grija. Da se razgovo, pa smo tako šugali na stranu, došli ovdje, pa mi se tako javljaju neko. Šta pridu, bez vizna priča. Mi tu nema veze. Nek' stoji, ja ne prišem komentare, samo nek' se vidi glupost dotičnih. Dobre, to je to što se tiče toga. Eto, nam da dovoljno za sad. Pa ćemo na sve na nekom drugom videu. Bićemo se doticati toga, mislim. To je tako usko. Tako jadno. Dobre, okej. Okay. A hvali meni skroz. Na kraju krajeva, puno stvari se i slažemo. Od njih žluka da nisam Hrvat. Stavno govorim o reprezentaciji Hrvatske, da je da guštam što smo osvojili, što smo najbolji na svijetu u povijesti. Moderno u nogometu. Jedino u Urugvaj je bolji u prošlosti. Stavno gledam u čitanju. 100 knjiga uzem u čitanju. Gledam videe, gledam sve. Oni koncertni od mene, što smo to pokazali, da čak u Francuzima smo stavili ono 46, da su isto u Moskvi osvojili, tako da se ne gubi njihova zlatna medalja. A mi se uzeli zlatno, sam bilo. Sad ne. Uzeli smo vam dali 46, jer kao 46. 45. posljednje rata Moskva nije bila toliko napadnuta. Moglo se kao igrati u Rusiji par reprezentacija prije Brazila. Da smo napravili čitavu novo svjetsko prvenstvo, da ne bi tko se osjeća uvriđeni. No, u svemu, da se to naprije specializira svoje povijest, pišu pobjednici, a ja i Boginja jesmo pobjednici, da je to tako. To treba prihvatiti. Samo sam tako neke stvari. Dobro, mislim, ne ulazim sad u te trolove, trolčine, gluposti, jel se čovjek jel se ko šali tu, je to ozbiljno, ali je retardirano to pisanje. Ne znam kako bi. Na to ne mogu ga izgovoriti, no ako ne mislim tako. Dobro, eto ga, to je to, pa ćemo se vidjeti u sljedećem videu. Mislim, obećao sam da ću se objaviti vezano uz to, uz komunizam, to vezano. Pa eto, tako da se zna o čemu se radi. Thank you.